zapratite ovaj kanal. Ako ste patriota, volite historiju i državu Bosnu i Hercegovinu. O prvim stanovnicima Bosne iz paleolitskog doba, starije kameno doba, saznajemo preko crteža i pronađenih oruđa u pećini badanji kraj stoca koji se procjenjuju da su stari nekih 13.000 godina, dok o stanovnicima Bosne iz neolitskog doba, Mlađe kameno doba doznajemo preko arheoloških iskopina na Butmiru, kraj Sarajeva i pronalazišta u glasincu koje nam daju uvid u period gvozdenog doba i tako dalje. Mada prvi pisani dokumenti o stanovnicima Bosne jesu oni koji se odnose na Ilire. Ilirska plemena kao što su desidijati, japodi, skordišci, opisana su u tim izvorima. Brojne arheološke iskopine širom Bosne govore nam da su se ilirska plemena po Bosni bavila stočarstvom i to posebno uzgojem ovaca i koza, a rimski pisani izvori govore nam da su ova ilirska plemena bila veoma ratoborna. Već 171. godine prije nove ere, ja vode rat protiv Rima, a i sami naziv Bosna potiče od ilirske riječi Bosona. Porijeklo samih ilira nije totalno poznato. Kao što mnogi tvrde, vjerovatno su davno došli iz Srednje Azije kao i Grci i krenuli ka Evropi u kojoj tada još nije bilo civilizacija. Naselili su se širom Balkana, imali su više plemena koji su već spomenuti. Kada su tačno stigli na Balkan je nepoznato, ali se bilježi da su tu vjerovatno bili i više od prije 4000 godina. Ranije stanovništvo je vjerovatno bilo neolitsko sa čime se Iliri mogu sa pravom smatrati najstarijima i autohtonim na Balkanu osim što je bilježeno da su se bavili stočarstvom pronađeni su u nekim grobnicama objekti iz dalekih država i mjesta što i pokazuje da su neki od njih bili vrsni trgovci. Iako su izgradili više vojnih utvrda i iako je od njih pronađeno mnogo oružja, pokazuje se da su većinom bili miroljubivi narod. Bili su vrsni ratnici u slučaju odbrane domovine dok u isto vrijeme nije zabilježeno da su kretali na ostalu dosta na razvijenu Evropu za to doba da bi je osvajali iako su bili tako vrsni u ratu. Kroz stoljeća Iliri su živjeli u slobodi širom Balkana, a njihovo prisustvo u bosni je i tekako zabilježeno. Poslije toliko dugih stoljeća u slobodi, na Ilire kreću novonastali Rimljani. Rimski napad je naišao na žestoku odbranu Ilira. Pored Ilira u Bosniju vrijeme najezde Rimljana, žive i kelti koji se vremenom potpuno mješaju sa Ilirima. U drugom i prvom vijeku prije nove ere Rimljani prodiru duboko u centralnu Bosnu, gdje konstantno ratuju protiv veoma ratobornih ilira. Uprkos da su stavljali mnoga ilirska područja pod okupaciju, mnoge su se žestoke i izričito snažne pobune državale. Najveća pobuna ilira protiv Rimljana se dogodila šeste godine prije nove ere i trajala je četiri godine. Centar pobune je bio oko Vareša i Vranduka, a vođe ove pobune su se zvali Baton i Pines, ova pobuna je prerasla u sveopšti ilirski bunt protiv Rimljana, te je zabilježena ospaničena izjava, koju je rimski car Oktavijan izrekao u rimskom senatu, kada je rekao pobunjenici kreću na Rim. Da bi ugušili pobunu, Rimljani su bili primorani angažovati čak 15 legija vojske, od ukupno 25 legija koliko su ih tada imali. Na posljedku i sam vođa pobune Baton biva zarobljen, te je zabilježeno da, kada je upitan zašto je podigao pobunu, odgovorio je, vi ste nam umjesto pastira poslali vukove. Zadivljen njegovom mudrošću i hrabrošću, rimski car ga nije dao pogubiti, kako je to bilo uobičajeno, nego ga je zadržao u Rimu. Još jedan detalj iz ove pobune je vrijedno naznačiti. Naime, dio pobunjenika kraj Vranduka, svjestan da će izgubiti bitku protiv Rimljana, odlučuje se da se ne preda, već žene i djeca skaču u vatru zapaljenog grada, a muškarci su se međusobno izboli mačevima, na očigled zapanjenih i zadivljenih rimskih vojnika. Poslije ove pobune i dalje su postojale sukobi između Ilira i Rimljana širom Bosne, a zadnja je pobuna protiv rimskih osvajača bila skršena devete godine nove ere. Od tada cijelo područje Bosne biva čvrsto pod kontrolom Rimljana, koji potom uspostavljaju svoja naselja i mrežu puteva širom Bosne. Ovi putevi su bili potrebni Rimljanima za njihovo daljnje vojno napredovanje, a i za prijevoz zlata, srebra i olova koji se eksploatišu iz rudnika koje Rimljani otvaraju po cijeloj Bosni. Tokom rimske vlasti širi se upotreba latinskog jezika u Bosni, a u novo sagrađena rimska naselja doseljavaju se kolonisti iz svih krajeva rimskog carstva, najviše iz Italije, Afrike, Španije, Njemačke, Grčke, Sirije, Palestine, Egipta i tako dalje. Od druge polovine drugog vijeka nove ere zabilježeno je naseljavanje područja Bosne brojnim rimskim vojnim veteranima, dok se ogroman broj samih ilira regrutuje u rimske legije. Od konca drugog vijeka nove ere ilirska područja bijehu vojna izvorišta za brojne rimske guvernere i generale, koji postaju rimski imperatori. Prvi od njih, Septimus Severus, raspušta pretorijsku gardu, kada on dolazi u Rim stotinu i treće godine i zamjenjuje ilirskim trupama. Rimski uticaj na Ilire je bio snažan, mnoga ilirska naselja su izgrađena u rimskom stilu, ali Iliri nastavljaju biti većina na području Bosne, te se i sva ilirska područja ujedinjuju u jednu rimsku provinciju zvana Ilirija. A Ilirija je pokrivala cijelo područje današnje Bosne i Hercegovine. Iliri isto koliko se vidi i kasnije većinom ostaju vjerni svojoj kulturi, iako se ne smije zaboraviti rimski uticaj. Zanimljiv je jedan komentar, koji je sačuvan od grčkog geografa po imenu Strabo, gdje on bilježi da je tetoviranje bilo veoma prošireno među Ilirima. Njegovo svjedočenje o tome je potvrđeno mnogo, mnogo kasnije, kada arheolozi u ilirskim grobnicama širom Bosne nalaze i igle za tetoviranje. Mnoga druga arheološka nalazišta ukazuju i na duhovni život Ilira, koji je prije svega bio zasnovan na njihovoj sprezi sa prirodom. Vrhovno božanstvo Ilira je bilo zamišljano kao dlakavo muško stvorenje, sa kozim nogama i rogovima, a nazivano je Silvan. Silvanova pratilja je bila Dijana, Thana, boginja lova, divljači i prirode. Ona je na pronađenim figurama predstavljena kao lovac sa strijelom u ruci i tulcem za strijele, preko 300 spomenika Silvanu i Dijani je pronađeno širom Bosne, a naročito na prostorima Glamočkog, Livanjskog, Duvanjskog polja, te u Srednjoj Bosni. Iliri su također vjerovali i u gorske vile i nimfe, koje su im štitile izvore, potoke, planinske proplanke i pećine. Na spomenicima su predstavljene kao mlade razigrane i obnažene djevojke i nerijetko u kolu u kojem svira Silvan, tada, u antičko doba u Bosni postoji čak 40 različitih vjerovanja u 52 različita božanstva. Vjerovanje u vile je po bilješcima doktora Augusta Heimera još uvijek u 1903. godini postojalo u Bosni. S razdvajanjem Rimskog carstva područje Bosne postaje dio zapadnog Rimskog carstva gdje i ostaje do trećeg stoljeća i nalazi se na samoj granici sa istočnim dijelom. U trećem stoljeću na područje Bosne upadaju goti i nanose teške poraze rimskoj vojsci, ostajući prisutni na području Bosne sljedećih 300. godina, a također se događaju invazije Huna u četvrtom stoljeću i Alana u petom stoljeću. Uprkos svega i ostaju većina u Bosni krajem 6. stoljeća na teritoriju Bosne dolaze avari. A krajem 7. stoljeća dolaze Sloveni, mada danas mnogo historičari vjeruju da oni nisu došli na ove prostore prije 9. stoljeća. Historija avara i starih Slovena do toga trenutka je bila vrlo isprepletena bivajući često saveznicima, ali i protivnicima, mada je dokazano da su avari uvijek bili nadmoćniji, iako manje brojniji od starih Slovena, prvenstveno zahvaljujući njihovom superiornijem vojničkom umijeću. Avari i stari Sloveni se naseljuju u nizinskim dijelovima Bosne, a domicilno stanovništvo i liri, koji su se već ranije krvno izmješali sa gotima i keltima, povlači se u planine. Tek kasnije, u dodiru ovih grupa, Slaveni i Avari upoznavaju tekovine staroevropske kulture. Iliri ostaju većina stanovništva, ali zbog toga što se u okruženju govori južnoslavenski jezik polahko oni sa ostalim autohtonim stanovnicima ga prihvataju te stanovništvo oko rijeke Bosne i dalje isto većinom ilirskog porijekla počinje da se identifikuje isključivo sa domovinom. Njeno ime je bilo Bosna što dolazi iz ilirskog jezika i riječi Bosona što znači tekuća voda. Ovo označava rijeku Bosnu ili tada Bosonu, ali i kasnije područje oko nje njeno stanovništvo daje sebi po njoj ime Bošnjani, u narodnom smislu i tako možemo reći da su se iz naših ilirskih korijena izvukli naši prvi narodni preci. Ono što karakteriše duhovnu stranu Bošnjana toga doba jeste drugačiji mentalitet u odnosu na svoje susjede i drugačiji odnos prema vjeri, odbojnost prema svakoj vrsti podredjenosti i nasilja te puno veće poštivanje i odbacivanje stvari kao pljačka, ubijanje i tako dalje. Kao i dalje veza sa prirodom, te su poznati kao dobri bošnjani. Upadljiva je i totalna ravnopravnost muškarce i žene. Ovo dokazuje da bošnjani nisu nastali od susjeda jer njihova kultura je bila skroz drugačija nego većinom od autohtonih ilira. Sve ovo ubrzo rezultira i formiranjem prve bosanske države i odupiranje bošnjana prema bizantiskoj vlasti, prvi pisani tragovi o njoj iako još ne nezavisna se pojavljuju već 958. godine.